Članovi taekwondo kluba Banja Pandas nastupili su u Hrvatskom Leskovcu na 5. Kasper Openu. Na turniru su sudjelovala 364 natjecatelja iz 39 klubova. Karlovački klub nastupio je sa 16 sportaša koji su osvojili 10 medalja. 4 zlatne, 3 srebrne i isto toliko brončanih. Karlovačke Pande kontinuirano već godinama ostvaruju odlične rezultate na domaćim i inozemnim natjecanjima. Nakon povratka iz Španjolske nastupili su na 5. Kasper Openu. U ukupnom poretku svih dobnih selekcija, mali borci pod vodstvom trenera Nevena Trbojevića osvojili su ekipno 3. mjesto. U konkurenciji Limača i juniorki klub je izborio ekipno 2. mjesto, a kadeti su ekipno bili 3. Zlatne medalje osvojili su juniorka Lucija Hrebac u kategoriji do 63 kg, kadet Lucio Matuzić do 41 kg, kadet Petar Fičko u kategoriji do 45 kg i limačica Ana Bedaniković u kategoriji do 34 kg. Srebrna odličja izborili su limači Marko Mesić u kategoriji do 32 kg, Petar Milašin do 26 kg i Matija Gvozdić u kategoriji iznad 41 kg. Brončane medalje osvojili su mlađa kadetkinja Nikolina Hrebac u kategoriji do 39 kg, mlađi kadet Marko Fičko u kategoriji do 36 kg i limač Luka Vuković također do 36 kg. Nakon odrađenih bazičnih priprema, ovo mi je bio prvi turnir, osvojila sam prvo mjesto u kategoriji do 63 kg, zadovoljna sam svojim nastupom, ove godine još me očekuje Croatia Open od važnijih turnira. Veselimo se svim budućim natjecanjima i turnirima, te vjerujemo da će uz kvalitetan trud i rad Karlovačke Pande uspjeti u svoj klub donijeti još puno medalja zlatnog, srebrnog i brončanog sjaja.